optimizam može pobijediti pesimizam i da ljudi dobre volje mogu nadjačati one koji to nisu. Ja sam uvjeren da će cijeli ovaj kraj postati kraj mira, kraj suradnje i da će svi ljudi dobre volje naći snage da žive. Svi zajednički našim trudom možemo da sačuvamo u vrednu hrišćansku baštinu koja postoji na ovim prostorima i da su pred nama neka bolja vremena u kojima će ljudi više sarađivati i raditi zajedno za dobrobit svih.